Centra JNA sa popratnom dokumentacijom je predana danas u DUR. Centar dr. Ivana Sretera se sada seli na područje Benkovca, Obrovca i Knina. Ovo nema veze sa izborima, samo bi to volio naglasiti. Na toj kaznenoj prijavi za Dalmatinsko zaleđe gdje su počinjeni stravični zločini koji nisu procesuirani, će biti gotova tek u 10. i 11. mjesecu. Znači, nikakve veze sa izborima ovo nema. Ovo ima veze sa pravdom, ovo ima veze sa neprocesuiranim ratnim zločincima koji nisu procesuirani u ovoj zgradi iza nas, nažalost 30 godina, a mogli su biti. Zašto sam spomenuo ovo da centar ide na Obrovac, Benkovac, Knin? Zato što smo vidjeli jučer da je podignuta kaznena prijava za jednog od počinitelja, za djeda od Luke Modrića. Mislim da je i centar tu pridonio, jer znali su oni da imamo i mi te dokumente, i mi imamo te dokumente, i to će biti obuhvaćeno s tom širokom kaznenom prijavom, kako inače Berislav Žiković je odradio i ovu kaznenu prijavu za istočnu Slavoniju, gdje će biti obuhvaćeni svi, pa i taj koji je počinio to zlodjelo, gdje imamo dokumente koji je ubio na kućnom pragu djeda Mlinarića. Što sam samo još htio naglasiti? Centar ovdje neće stati. Vama sad novinarima kažem, cijeloj javnosti kažem, centar je angažirao dva odvjetnička ureda. Jedan je u Berislava Živkovića, koji je već pokazao, ovo je deveta kaznena prijava centra dr. Ivana Sretera, a drugi odvjetnički ured, koji će ovaj mjesec biti gotova kaznena prijava, na kojoj se radi preko 8 mjeseci, je ured gospodina Ive Farčića, koji je bio u timu i generala Gotovine, koji je radio i u Hagu i koji vrlo dobro zna tematiku ratnih zločina i tematiku što nije procesuirano, što je procesuirano. Evo, to sam samo htio vam reći. Novinari, vi ćete biti pozvani, vjerojatno u hotel International, i sjeće i gospodin Ivo Farčić pred vas i obrazložit će tu veliku kaznenu prijavu. Čućete onda od njega o čemu se radi, što se radi. Naravno, sve što se radi, radi se sa dokumentima, s njihove strane.